Mlade, da osnaženi s tvojom milošću, znadnu prihvatiti osude i odbacivanja. Budi uz nas u svim životnim teškoćama, kako bismo zajedno s tobom mogli klicati. Oče, budi volja tvoja. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Otče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Pokopali su te u grob kao svakog drugog mrtvog čovjeka, ali to je ipak bio sasvim drugačiji ukop od svih dotadašnjih. Pokopali su te sa slutnjom u istinitost proročkih riječi da ćeš za 3 dana ustati iz groba i ustati na novost života. Vjerovali su da ćeš se vratiti kao pobjednik smrti i ostati s nama i za nas, zauvijek naš Bog. Svi koji su to dotada obećavali bili su prevaranti. Bilo je i danas ima mnogo onih koji obećavaju drugačiji, bolji, bogatiji i sretniji život u raju na zemlji. Oni će ga stvoriti i izgraditi. I to svojim ljudskim sposobnostima, svojom mudrošću i vlašću, svojom politikom i gospodarstvom, zakonima po svojim mjerama. Čovjek je Bog. Bog je mrtav. Ne treba nam više. Ni tvoje ime u našem ustavu, ni svoj zastarjeli i istrošeni zakon.
zakoni i zapovjedi, ni tvoja Biblija, ni križ, ni oltari, ni nedjelje, ni blagdani. Ne trebaju nam ni ženitbe, ni obitelji, ni rađanja, ni umiranja po tvojim zakonima. Ne treba nam ni tvoja crkva, svećenici, redovnici. Idite u svoje crkve, muzeje i samostane. Čuvajte prošlost. Ne trebate nam za budućnost. Budućnost je u rukama našega velikog i moćnoga brata. Njemu ćemo služiti. Ali jedini si ti, gospodine, u ljudskoj povijesti mogao reći. Ako zrno paši na zemlju ne umre, ostaje samo. Ako ili umre i daruje se zemlji i suncu, donosi plod u izobilju života. Jedino si ti uvjerljivo mogao reći. Ko u mene vjeruje, ako i umre, živjet će. I tko vjeruje u mene, živjet će uvijek. Gospodine, nije lako povjerovati na tvoju riječ, gledajući svakodnevno stare i svježe otvorene grobove. I one još teže, izbunjujuće svakovrsne grobove u ljudskim dušama, obiteljima, zajednicama, narodima, u ovoj prijetećoj kulturi smrti. Molimo te pred tvojim grobom za svećenike tvoje crkve. Daj im svoje snage da nad grobovima moga naroda i moga grada čvrstom vjerom navještaju nadu da je tvoja riječ istinita riječ života. Da tvojom uvjerljivošću navještaju kako iz svakoga groba može zasjeti tvoje svjetlo. Jer ti si ušao u sva umiranja i grobove naše. Daruj nam, gospodine, nova i oduševljena svećenička i redovnička zvanja, nove nosioce i svjedoke Boga uskrsnog svitanja. Amen. Dragi hodočasnici križnog puta, uzavići široki brijeg, zbilja starac pred Bazilije dobro odgovori. Nastaviti dalje, nastaviti onako kako se dogodilo 2. travnja 1999. godine. I za taj događaj počelo se pripremati od Male Gospe 1998. Pripremali su se jednako. I djeca, stari, mladi, odrasli, učeni, neuki, svećenici, redovnici i redovnice. Razgovaralo se kako postaviti 15 postoja, urediti okoliš, kako za taj dan pripremiti molitveni program. Održavani su mnogi sastanci s kućnim domaćinima, s pastoralnim suradnicima, s mladima, đacima i djecom. I te sve razgovore u korizmi smo uključili u svakdanje molitve za dobar uspjeh. Bogu hvala, molitve su uslišane. Zalaganja su uspjela, uređen je okoliš, ali neko ove godine. 29. ožujka postavljeni su hrastovi križevi, pravio ih je Dragan Lovrić Barikić, a natpise Pero Lovrić Žarko. 30. ožujka 1999. baš na današnji dan generalna proba. Odziv za tu probu bio je odličan. Pripremali smo sve uloge za taj hod. Bili smo spremni sa sloganom "Hajdemo svi u dom Gospodnji". I došao je 2. travnja 1999. godine, veliki petak muke Gospodnje. Taj dan i taj događaj
ostaće u dubokom sjećanju svih Uzrećana, mladih i starih. Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, molim za nas grešnike, sada je na času naše. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bi jašan učerita, kako sada je vas da Oče naš, koji jest na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Hvala Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Braćo i sestre, najkraće bi rekao svaka vam čast. Vi ste pratili Isusa na njegovom križnom putu. Zamišljali kako je to bilo onda kada je on nosio križ na svojim ramenima. Vrlo je važno da nijedan od vas nije pljuvao na nj, da ga nije prezirao, da ga nije izrugivao, nego da je s njim suosjećao. Svaki vaš uzdah, svaka vaša molitva je Bogu poznata. Ima puno toga što mu želite kazati, on vas sluša. Nastavite tako iz dana u dan, nemojte ga vrijeđati. Nosite svoj križ skupa s njim i doživjet ćete svoje uskrsno jutro. Neka vas Gospodin koji je za vas podnio muku križa blagoslovi. Otac i Sin i Duh Sveti. Amen.